Brdo Vis i Jelovo brdo u Kalesiji predstavljaju prirodno stanište brojnih vrsta ptica i divljači. Ekozeleni Tuzlanskog kantona namjeravaju inicirati da se, u skladu sa Zakonom o zaštiti prirode Federacije Bosne i Hercegovine, proglase zaštićenim područjima. U okviru toga mi želimo da sa južne strane Visa područje od jednog dijela Jelobrdskog luga da proglasimo zaštićenim područjem u skladu sa Zakonom zaštite prirode jednu od kategorija, a to znači da zaštitimo stanište brojnih biljnih životinjskih vrsta, odnosno ptica i leptirova, jer je ovdje poznato da odavno da su naseljene brojne ptice, a preko ovog područja se vrši svakako i seoba ptica koje se spuštaju ovdje u Sprečansku dolinu, odmaraju, piju vodu i nastavljaju svoj put u južne krajeve. Drugo jeste inicijativa da vi se znači pošumimo. Općina Kalesija podržava inicijativu udruženja Ekozeleni i svakako mi smo u proteklom periodu stvorili određene pretpostavke za realizaciju ovakve inicijative. Ono što želim istaći jeste da je općina Kalesija izradila strategiju razvoja, lokalnog razvoja općine za period 2018-2027. godina i svakako prioritetan projekat jeste uređenje ovog znači prostora ovdje na kojem se danas nalazimo i gdje je predviđeno i prostornim planom i općinskom strategijom da ga pretvorimo u jedan prostor ugodan za boravak ljudi, odnosno jedno ekološko uređeno okruženje. Ekozeleni su bili jedan od inicijatora zaštite planine Konjuh. Ova planina je uvrštena u kategoriju zaštićeni pejzaž. Zaista čovjek već godinama i da kažem vijekovima uzima od prirode vrijeme da prirodi vrati, a naravno to ide kroz ove inicijative. Ljudi koji imaju volje i želje, treba više da se malo udruži politika, prije svega kroz zakonsku regulativu. Naravno, očekujemo deminiranje ovih prostora i da krenemo sa ekološkim aktivnostima, ekološkog uređenja Visa, sportskog uređenja Visa, a naravno i sa znanstvene strane da uvedemo ovdje struku kako bi u proceduru što prije stavili znači akta prema općinskom vijeću, prema Ministarstvu zaštite okolice, da jedan dio hektara Jelobrskog luga, staništa biljnih životinjskih vrsta uđe u zaštićenu zonu, a na taj način ćemo okolo Visa zaštititi svu ukupnu areal zonu i na taj način ćemo dobiti jednu ekološku turističku destinaciju koja će biti potrebna i prepoznata široj zajednici ne samo područja Tuzlanskog kantona nego i Bosne i Hercegovine. Iz ekološkog udruženja Ekozeleni Tuzlanskog kantona kažu da će nastaviti sa ekološkim inicijativama da se što više ekoturističkih destinacija proglasi zaštićenim područjima.